Želimir Hercigonja. Tajni leksikon. Moja galaksija. Bog. Nezgodno vrijeme za upoznavanje kad u kišovito i tmurno jutro zvoni sat nagovješćujući da je vrijeme za ustajanje. No tu pomoći nema. Oprosti na zjevanju, ali shvati, nije mi lako. I meni se, baš kao i sovici, nacrtanoj na budilici što sneno pokreće oči lijevo-desno u ritmu kucanja sata, još spava. Ali takva su vremena. Tko mari za klinice i njihovo spavanje kad je u pitanju jutarnji turnus? Škola. Škola. Nije dobro ni s njom, niti bez nje. Nužna je u životu, ma koliko nam nevolja zadavala. Vani lijeva kiša kao iz kabla. Pa ti sad hajde s radošću u školu. Ne znam ni gdje mi je glava u rano jutro, a kamoli gdje mi je kišobran.